Na vrućem stolcu talk show Radija 101. Večera s vama na vrućem stolcu. Jedinstvena i neponovljiva Josipa Lisac. Ja sam znao da je Josipa pjevala u jednoj skupini, ne znam da li se zvala Ohara ili tako, nekako toj skupini je pjevao i svirao i skladao kolega moj koji je sada, mislim, dekan akademiji. Tako sam čuo za nju, ali nisam ih do tada čuo. Onda doslovno na preporuku jednog beogradskog diskografa Neškovića koji tada radio na PGP-u je rekao da svakako obratim pažnju na tu pjevačicu. On mi je zapravo apostrofirao Josipu kao izuzetno. Ja sam tada bio napisao jednu pjesmu za Opatijski festival, dalje je to bila 68. Bože dragi. Tada su bile dvije verzije i Josipa je bila moj izbor, ona i Senka Veletanlić. I njih dvije su to pjevali na Opatiji, mislim da je Josipa isto tada dobila već neku nagradu međunarodnog žirija. Onda nakon toga uspjeha je ponovo Josipa bila prvi put na Splitu i pjevala je moju pjesmu Krenule su lađe u alternaciji sa velikom talijanskom pjevačicom Ivom Zanicchi. I onda još zadnji put smo bili zajedno, mislim, na Zagrebačkom festivalu, gdje je također dobila nagradu za moju pjesmu Život moj, stihovi i glazba su moji, a pratila je ono vrijeme izuzetno popularna naša rock skupina Miovci slavni. Ona se nakon toga razvijala svojim putem, vezana sa Metikošem, sa Karlom, koju sam također dobro poznavao, i onda je formirala tu onu svoju slavnu ploču Dnevnik jedne ljubavi. Posebno je kao osoba, pojavno, u ponašanju, u interpretaciji, apsolutno je samosvojna. Super. Ja sam Massimo Savić, draga Josipa, čao. Massimo ovdje, što reći o najveća diva je to naše glazbene scene. Ohrabrila se u jednom trenutku bukvalno odbaciti ljušturu mediokriteta u sebi i krenuti u jedan sasvim novi svijet. Govorim i o glazbi, govorim i o imidžu. U jednom trenutku se desilo nešto prekrasno, to je još bilo krajem 80. godina, kada je Josipa krenula u jedan sasvim drugačiji, puno po meni bolji svijet, puno čvršći, puno bolji glazbeno. Ja volim reći mojim glazbenicima da kada se gleda neki bend uživo, da treba definitivno pogledati Josipin bend uživo. Da ne govorimo o tome da sam učio na albumu Dnevnik jedne ljubavi, ima ne znam, od Boga danu, taj fizikus koji se odupire vremenu, a samim time i glas koji je jednostavno sve bolji i bolji. Ima puno toga još što bih mogao reći o Josipi, možda je ono prvo i najosnovnije da se radi o jednoj velikoj dami, jednoj prekrasnoj osobi privatno, koja je mene u životu par puta stvarno ugodno iznenadila. To nije točno. Na vrućem stolcu večernji talk show. Moj osobni portre Josipe Lisac. Josipa Lisac se je, rekao bih, od čuda, od djeteta polako, ali sigurno pretvorila u čudesnu pjevačicu. Osobito mi imponira njen stil, ne samo kao odjevanje, ne samo kao moda, kao frizura, već prije svega kao glazba. Njen izbor što će, sa kim, gdje i kada pjevati. Malo se zna da ona izvanredno pjeva i izvornu etno glazbu, no imam i jednu primjedbu, nažalost, za moj račun, puno premalo pjeva jazz, ali što ćemo, nobody's perfect. Ukratko, Josipa per sempre. Bio sam to ja, Boško Petrović. Ja nemam sluha, ja loše pjevam, a vi počujte. Ja sam Ivo Josipović. Za mene je Josipa Lisac vjerojatno najveća zvijezda naše glazbene scene kada je riječ o pjevačicama. Sjećam je se još iz rane mladosti kada je svojim glasom viknula Oluja. I to je bilo prekrasno, to je jedna od najljepših pjesama, najekspresivnijih koje sam uopće čuo na hrvatskoj estradi. Nakon toga slijedio je niz prekrasnih pjesama koje odišu originalnošću, karakterom. Ona zaista ima potpuno prepoznatljivi i jedinstveni glazbeni karakter i senzibilizitet i emocijama. To je najveća vrijednost glazbe, upravo ta da širi emocije. Tu se opet vraćam i na njenu odnos prema Karlu Metikošu koji je uvijek bio za mene dirljiv. To je zaista nešto posebno, ona je najveći dio i svoje glazbe posvetila ljubavi. Zapravo je Josipa Lisac pjevačica koju zaista neizmjerno cijenim.
A meni su dali ovaj mali, ali ga nisam primijetila. Josipa, dobro večer, dobro nam došli. Strašno nam je drago da ste došli ovdje ovako u ovaj veliki studio Radio 101, to je najveći koji imamo. Nije bog zna kaj, ali evo, to je sve što možemo ponuditi. Čuli ste anketu, čuli ste svoje kolege glazbenike, a čuli ste, boga mi, i profesora Josipovića, kaj velte? Osjećajna djevica. Vi ste po prvi puta, čini mi se, uopće ušli u neku političku, neću reći kampanju, ali ste u njegovom video spotu i dali ste mu podršku. Tako je, poželio je. Ja sam također, zapravo, moram biti iskrena, poželjela biti u takvoj jednoj priči. Band-Aid, put ka sreći, jako lepo. I jako lijepo načinjeno. Dobro, je li to slučajno, profesor Josipović, ima to neke veze sa Zampom ili je to iz uvjerenja? To sam već pitanje, ne znam, to smo već jako puno čuli, da. Profesor Josipović je vrlo interesantna osoba. Drago mi je zapravo da on želi pomoći, pa i svi ovi predsjednički kandidati žele pomoći. To je već jako lijepo. Što bi ja rekla sada? Pa izuzetno je pametan i obrazovan. Izuzetno djeluje. Evo, i sad kad sam se vozila u taksiju, taksist je rekao, pa on je tako smiren. Ako profesor Josipović postane predsjednik, ja se nadam da nećete morati pjevati za njega. Onako, uvijek pjeva. Znate ono kako su svi morali pjevati za druga Tita. Ne, političari dolaze, odlaze, znate. Vidite koliko... A ja ostajem. Tako je. Josipa Lisac u jednoj mladosti za početak večerašnjeg Vrućeg stolca. Jedna mladost, jedan svijet nade, raste tiho u srcu tvom. Drugi zato ovaj svijet grade s malo prave istine u tom. Pričaju ti pričate i svaka ima svoj sretan kraj. Al prešućuju da taj svijet krade baš tvog sunca sjaj. Jedna mladost, jedan san sreće, a od nje još dalek put. I dok srce na svoj put kreće u taj svijet od svoj odjednom ćeš shvatit sve kako nigdje nema plamen to. Poput mrtve rijeke
Fantastično. Dnevnik jedne ljubavi je nastao 83. On je jednako aktualan tada kao i sada. U čemu je tajna? Lijepo. Apsolutno. Evo, u iskrenosti, u istini, rađeno je bez ikakvih strategija, bez ikakvih kombinacija. Nismo razmišljali i nikada se i ne smije razmišljati o tome što će sada drugi reći, jer kada bi se ti povodio time gdje bi došao, ti moraš jako dobro razmišljati o tome što ti misliš o tome, kako ti to želiš načiniti i u krajnjoj liniji koliko ti vjeruješ u to i stojiš. Opet se neke dogodilo, opet neke moram potegnuti. Moram navlačiti prema dole. Ne, dobro, evo, super. Samo blizu mikrofona. Ovoga. Da. Znači, iskrenost i istina i naprosto zauvijek živi. To je bilo stvarano za nas. I ostalo je za sve nas. Ostalo je za sve nas. Fantastično je. To je stvarano za nas da bi zapravo postalo vaše. Prokomentirali smo profesora Josipovića, ali tako je vrijeme, moram vas pitati kako vam se čine ostali predsjednički kandidati, ali vi njih prosuđujete samo po znaku u horoskopu ili vi ipak ja vjerujem, promišljate i politički, ne? Pa ne mre vas ni politika mimo ići, čak i u vašem svijetu na kojem vam užasno zavidim, ali pretpostavljam da i do tamo dopire. Pa slažem se, Zrinka, da bi zapravo trebala politika biti život. Politika bi zapravo zaista ne bi trebala biti politika, nego bi trebala biti život, jer mi svi živimo kroz tu politiku koja nam se malo ponekad previše miješa. Ovdje je to možda na neki način, ne znam kako je tu ta politika osviještena. Mislim da nije upravo tako. Mi smo mala zemlja, zašto toliko kandidata? Dobio 200.000 kuna, to se isplati dosta. Kaj dobio? 200.000 kuna za kampanju. Oni dobiju? Da. Pa sad, ne znam, ja te detalje ne znam. Da, to su ti detalji. Tu sam primijetila da imamo djevicu, to je znači profesor Josipović, o njemu sam rekla sve najljepše, jako je lijepi spot napravio. Mm-hmm. Ja mogu nešto pametno reći o tom spotu? Molim vas. Zato što, ja ne znam da li ste svi vidjeli taj spot. Nažalost, on je samo na internetu, ja se bojim da je 4 minute previše. Put ka sreći, lijepo zamišljena, lijepa pjesma, vedra, znači pravednost, pravičnost i da ljudi budu sretni i tako dalje. Dobro. Međutim, ja ne znam da li je profesor Josipović i o tome razmišlja, ali negdje slutim da možda i je, s obzirom na ovo sada njegovu, pa vidim da nosi te duboke emocije. Tu pročitala sam, znači to je pjesma od Bareta, krasnog Bareta. Tu se pojavljuju ljudi, na forumu sam pročitala kao, pa to je jedna bagra narkomana, alkoholičara, samoubojica, prolupanih osoba i tako dalje. To me nekako zaintrigiralo i pokušala sam malo onako nešto pametno promisliti o tome. Velim, ne znam da li je to bila intencija, da li se o tome razmišljalo, ali zaista u tom spotu postoje neki ljudi koji imali su probleme sa drogom, sa alkoholom, sa sobom, sa sredinom u kojoj su odrastali, sa uvjetima u kojima su živjeli, sa uvjetima u kojima su zapravo kreirali, odnosno ne kreirali, odnosno željeli kreirati, ali nisu mogli. Ovdje je na jedan prekrasan način zapravo rečeno društvo, mi moramo pomoći tim ljudima. Hoćemo li mi vidjeti, recimo kad jedna osoba želi se baciti, pada u ponor, da li ćeš ti tu osobu gurnuti ili ćeš njoj pružiti ruku? Sad to je recimo na neki način poruka tog spota, jer se zaista nalaze ljudi koji su u nekim teškim situacijama. Data im je šansa. Sad, da li ćemo mi brojiti koliko šansi? 1, 2, 3, ili ćeš uvijek zapravo njegovati život i uvijek zapravo dati dobro ljudima? Možemo li uopće usporediti kulturnu i glazbenu klimu i scenu Zagreba 60. i 70. godina, ali mi smo doista tada bili centar jedne europske avangarde. Malo zvuči neskromno,
ali jesmo. I po glazbi, i po šansonama, i po filmu, pa i po animiranom filmu, dakle, po slikarstvu. Prednjačili smo u mnogim kulturnim stvarima. Mislim da... Slažem se sve što ste rekli. Pokušavam pronaći sve ove godine ja imam isto tako nekakve analize, pokušavam naći nekakve odgovore. Ne znam što se to dogodilo sada u jednoj demokratskoj zemlji, slobodnoj, našoj. To smo se poseljačili, što zamislite, se reklo, da, recimo mene je fascinirala jedna knjiga što je moja diskografska kuća Croatia Records, Siniša napravio Kad je rock bio mlad, i sad vi vidite dva dečka koji sviraju električne gitare, a na zidu je slika druga Tita. Da, i jedno je išlo s drugim, nevjerojatno. A bio je nismo jugonostalgičari. Ne, to nema veze, nego je bio entuzijazam, bila je volja, bila je želja. Ja ne znam pravo što se to strašno dogodilo. Ili da li je to da, znate, kada nestaje sve, ali kada ti izgubiš zapravo taj dodir sa sobom, kad duh nestane. A ja mislim da... I kad navale cajke s druge strane, ne znamo zašto i po kojem ključu. Obično oni koji su najveći Hrvati najviše vole slušati cajke, ne znam kako je to kombinacija. Ja sam paf ostala, recimo. Vi ste puno pričali o tom Tulba folku koji je, ne znam zašto, navalio baš na nas. Mislim, čini mi se da je napustio Srbiju, o tome ćemo malo kasnije, a došao je k nama i mlade generacije. Pa sad recimo, to moji prijatelji koji dolaze na koncert, onda kažu onda imam stand-up comedy. Nemam ja ništa stand-up comedy, nego sam ovak čisto baš nekakvu sliku, ja za svoj koncert, da ja imam u Zagrebu koncert, ja moram imati te jumbo plakate, billboarde, sve to mora biti popunjeno, ne? I onda još se recimo dogodi da me ne znam, neko sretni veli, si baboka ima noga, muš neke noge, mislim sad u Zagrebu, pa kad ne vidiš, pa pogledaj se dobro, ako stignem bum došao, kada vidite druga slika, idem ja prema vozim auto, ne, idem u Croatia Records, to je bio moj susret, i sad nešto čudno, podvožnjak, komadić papira, onak zalijepljen sa selotejpom, nekaj piše Aksičić, i sad je pa čekaj, kako to voz buš zabušila, a ona seka Aleksić, ima, i to sve hrle, oni hrle, oni srljaju, oni se ne daju, oni svi idu na te koncerte. Ja to ljudima prepričavam, a oni su mi rekli, nazaduješ, Josipa, nazaduješ. Nema više ni papirića sa selotejpom, usmena predaja, samo se kaže i glas se daleko čuje i oni hrle i lete. Idemo jednu za Slovence, Josipa Lisac, Josip Grah i Gojko Tomljanović. Jedan aplauz iz studija, vas molim. Spavam na tvom jastuku, zidovi dišu i pričaju, pjesme se pišu i sviraju. Živim po svome jer znam da ipak postoji ljubav. Živim po svome jer znam da ipak postoje čuda. Živim po svome jer znam da nisam bila ti druga. Živim po svome jer znam da ipak
ipak svanut će novi dan. Opet je kiša, nebo plače svaki dan. Jutro je mis, kao da je nedjelja. Oblačim osmijeh i budim se. Sve po starom i ne dam se. Živim po svome jer znam da ipak postoji ljubav. Živim po svome jer znam da ipak postoje čuda. Živim po svome jer znam da nisam bila ti druga. Živim po svome jer znam da ipak svanut će novi dan. Nisam bila ti druga, živim po svome jer znam. Živim po svome jer znam da ipak postoji ljubav. Živim po svome jer znam da ipak postoje čuda. Živim po svome jer znam da nisam bila ti druga. Živim po svome jer znam. Živim po svome. Živim po svome. Živim po svome, Josipa Lisac. Čemu osim genima možete zahvaliti svoj cijeloživotni manekenski izgled koji je netaknut sve te godine? Joj, ovako. Mislim, pazite se propuha, to sam vidjela, da gledate di budete sjeli, to sam primijetila. Da. A sad ne znam kada još se pazite. Iskreno, da nije bilo Karla, ne bi bilo ni mene. On je načinio sve ove prekrasne pjesme kroz cijeli taj tijek godina. Fantastična djela, ali on je načinio i mene. Kako? Imam ja talent. Svjesna sam ja svega, međutim, treba postojati takva jedna osoba koja vjeruje u tebe još više, koja želi to još više, koja ti daje podršku, koja naprosto ozarena je, sretna je, brine se, štitite, volite. I onda tako sam ja mogla, razumijete? Samo tako sam ja zapravo mogla biti to što jesam. To je iskreno.
ja sam sve to sanjala. Pokaži mi gdje Dunav ljubi nebo, o zašto smo sada toliko daleko, probudi me, ja mrzim ove noći, poželi me i sa anđelima dođi, pokaži mi gdje Dunav ljubi nebo, o zašto smo sada toliko daleko, probudi me, ja mrzim ove noći, poželi me i sa anđelima dođi, umotaj me i sagri me od svega, zadrži sjećanja, zaštiti me i opet nešto slaže. Pokaži mi gdje Dunav ljubi nebo, zašto smo sada toliko daleko, probudi me, ja mrzim ove noći, da ja mrzim ove noći, pozovi me večeras i sa anđelima dođi, pokaži mi gdje Dunav ljubi nebo, zašto smo sada toliko daleko, pokaži mi gdje Bravo Josipa, posljednji aplauz za Josipu. Prošlo vrijeme. Prekrasna Josipa, prekrasna. Evo.